da to je uvijek važno, to pitanje je uvijek aktualno i dan danas i važno je na njega davati odgovore, pogotovo ako taj odgovor može biti pravi odgovor, ako može biti konstruktivan odgovor koji će izgrađivati samog čovjeka i koji govori i onoga kome se govori. Pomirenje je teško postići, pa kasnije sad je pomirenje. Pomirenje se postiže svaki dan, iz dana u dan, počevši u obitelji, na radnom mjestu, među političkim narodima, među drugim narodima, među različitim religijama i tako dalje. Dakle, pomirenje se izgrađuje. To je jedna trajna kategorija koju se može izgrađivati ili razgrađivati. Nažalost, opterećeni smo jednom ružnom prošlošću. Ne treba od nje bježati, ali je treba pravilno interpretirati onoga ko je činio neko dobro, to treba priznati, treba ga pohvaliti. Ono ko je činio nešto loše, trebalo bi ga kazniti za to. Ne da mu se neko osvećuje, nego da osjeti, da i drugi vide da nije dobro činiti loše. Čak ste imali problema ili zbog tih stvari, jer u takvim vremenima nije lako govoriti o dobru. Da, upravo to o čemu govorite, da podsjetim one koji nas eventualno slušaju, gledaju. Dakle, radi se o prostoru Bugojanske kotline. Ja sam bio u Bugojnu na službi prije rata, za vrijeme rata i poslije rata. I zaista bio sam naivan, vjerovao sam da ne može doći do rata. Kako će susjed početi pucati na susjeda? Vjerovao sam da se to negdje drugo događa, da se to u Bugojnu, u Bugojanskom kraju ne može dogoditi. Međutim, dogodilo se. Ljudi jednostavno, i dan danas vjerujem da to Bugojanci ne bi radili, ni Hrvati, ni Bošnjaci, pa čak ni Srbi. Nego je to došla naredba sa strane da se tako mora. Ja sjećam jednog razgovora sa političarima, oni kažu, pa evo već su svi nešto učinili, već je bilo rat na mnogim prostorima u Bosni i Hercegovini, neki su pobjedili, neki su izgubili, pa kao ne možemo mi biti iznimka. I zaista ni Bugojanci nisu bili iznimka, došlo je do toga rata. Prvo je došlo do, ja ću nazvati agresiju, Srba na Bugojnu, onda je došlo, nažalost, još gora situacija, rat između Hrvata i Bošnjaka, koji nikom nije trebao, koji nikom nije dobro donio. Nisam se bojao Bošnjaka, oni koji su me poznavali, koji su znali što ja zastupam. Hrvati su mi prigovarali, bilo je prigovora što pomažeš muslimansku sirotinju, što pomažeš srpske babe i djedove. Kaže, oni pucaju, pa ne pucaju oni, ajde gledaj na kupres pa jotira, nemoj tu babu. HVO, zapovjedništvo, ta hrvatska strana, sjedište je bilo u Prozoru. Sjećam se, bio je zapovjednik Šiljeg i njemu sam pisao da se obustavi rat na svim područjima. U Bugojnu još nije počeo rat, pa sam uzroke rata, da se otkloni uzroci rata, ne sam povod, kad uđe povod, onda je gotovo. Da mi on odgovorio da to kažem nekom drugom, da neki drugi to hoće, da on to neće i tako dalje. Dakle, nisu uvažavali moje mišljenje. Muslimani mi nisu vjerovali, da iskreno mislim, Hrvati su me nagovarali da nekako drugačije mislim, tako bilo je svašta. Evo ja ću kazati, ja sam da bude rat. Da bude rata, da bude do istrebljenja. Međutim, ko da ratuje? Nek uzmu ovi predsjednici političkih stranaka, mogu uzeti svoje roditelje, mogu uzeti svoju djecu, oni osobno, neki skopaju rovove, pa nek se tugu. Do istrebljenja. Normalno da toga neće biti, oni će otići u neke trezore, oni će otići u neke sigurne države, oni će otići daleko i odota će zapovjedati, a neko drugi će ratovat će sirotinja će izginuti, a to nije normalno, da to nije dobro. Prema tome, oni koji navode na rat, oni koji potiču na rat, te bi ljude trebalo isključiti svih djelovanja u ovoj našoj lijepoj državi Bosne i Hercegovine.
teško pitanje i odgovor je normalno težak, a možda i jednostavan. Trebalo bi ljudima dati, stvoriti radna mjesta. Trebalo bi adekvatno nagraditi za taj njihov rad. Ljudi bi se posvetili radu, posvetili bi se odgoju svoje djece. Ljudi ne bi onda mislili o tim ružnim stvarima o kojima misle, ne bi iseljavali, ne bi napuštali ovu lijepu zemlju. Kad kažem lijepa zemlja, ne mislim da je to lijepa država. Lijepa je zemlja ono što nam je Bog dao, a državu čine loši političari, to nije lijepa država, ali lijepa zemlja. Dakle, trebalo bi stvoriti, napraviti jedne uvjete da se ljudi mogu slobodno osjećati svoji na svome. Kad se to dogodi, onda će ljudi rado se susretati, pomalo će zaboravljati ono ružno što je bilo u prošlosti, nadat će se nečem ljepšem i tako će život proticati kad se dođe u starost, onda će se misliti lijepo na preseljenje, na jedan ljepši, bolji život. Sad će izbori, teško će ovi izbori išta riješiti. Kad pogledate liste, isti ljudi su na tim listama, isti ljudi, ja ne znam čemu izbori. Doće, dakle, drugi ljudi nemaju šanse doći na listu. Doće iste stranke, isti ljudi, ostaće isti problemi, gubi se vrijeme, gubi se novci, gubi se povjerenje. Ne znam što bi trebalo baš konkretno učiniti, ali vjerojatno će se, ima neke stvari koje se spontano dogode, dođe se do nekog dna pa se onda isto čovjek lakše ispliva, lakše spasi.